Brojne jedinice lokalne samouprave diljem Slavonije i Baranje ovih dana i službeno potvrđuju svoju suradnju s različitim udrugama na svojim područjima. I općina Vladislavci svečano je jučer potpisala ugovore o financiranju rada i projekata s predstavnicima svojih udruga, a ove godine iz općinskog proračuna za njih izdvojeno 127.000 kuna. Gdje ćemo mi kao općina Vladislavci u potpunosti pomoći rad i projekte udruga sa područja općine Vladislavci. Radi se o projektima udruga u športu, kulturi, socijalnim uslugama, a isto tako pomoć starijima i nemoćnima te drugim izvan institucionalnim udrugama. Za javne potpore u športu prema natječaju općine izdvaja se 63.000 kuna, za kulturu 31.000, a za razvoj civilnog društva 33.000 kuna. Iznosi potpora za pojedine udruge iznosili su od 2 do 20.000 kuna.